Jarići iz Pionirske doline su završavali u restoranima, medvjed je doživio srčani udar, a lavica umrla zbog stresa. Planirano uginuće. Preko kaveza do kaveza. Nedim Hasić. 20 godina suvereno vlada jedinim zoološkim vrtom u Bosni i Hercegovini. Prije rata portir, nakon rata direktor. Tipična bosanska priča o uspjehu. Esa Tajić, upravnik Sarajevske Pionirske doline. 20 godina prati ga poprilično loš glas. I glasine, koje su kulminirale u proteklih godinu dana. Sukob upravnika jedinog zoološkog vrta u Bosni i Hercegovini sa dijelom uposlenika. Krivične prijave, međusobne tužbe, pozivi na policijsku istragu. Optužbe na Tajićev račun su teške. Nepotizam, kriminal, krađa, prijetnje. Lista je dugačka. On kaže da je toliko jak, da je toliko moćan, da ima toliko ljudi u kantonu, da mu niko ništa ne može. Znači, on je prvi, on kako kaže da je prvi čovjek na kantonu. Upravnik je, tvrdi Muminović, cijelu porodicu zaposlio u ovom poduzeću. Suprugu u cvjećaru, brata kao ekopolicajca, tek čerku i zeta. Istu je uslugu napravio i svom najbližem suradniku, Fehimu Tahiroviću. Kaže, 9 Tahirovića radi u ovoj javnoj firmi. Sve uži članovi porodice, znači u kući, iz kuće mu svi rade, prije 2 dana je zaposlio snahu. Znači to je vrh, nema više nikoga zaposliti. A on je sa Tajićem u stranu i sa stranu, na strani direktora i oni, meni je stvarno žao direktora, dobar čovjek i sve, ali izgleda da ne može ništa od njih čovjek da uradi. Upravnik Tajić isprva nije uopće želio komentirati optužbe. Sve o čemu se priča posljednjih mjeseci prepustio je pravosudnim organima. I to je njegov odgovor na svako naše pitanje. Da vam iskreno kažem, to nije prvi put. On više puta iznosi laž, neistinu. Moj je komentar da tužilaštvo radi svoj dio posla, a za njegove laži mi smo podnijeli 3 krivične prijave protiv Velije. Nek tužilaštvo konstatuje šta je istina. Već godinama poslovanje zoološkog vrta prate priče o sumnjivim okolnostima stradanja životinja. Jedna od tih je i slučaj lavice koja je prije 2 godine umrla nedugo nakon dolaska u vrt. Smrt je praćena kontroverzom, ali obdukcija je pokazala kako je lavica umrla nakon zatajenja bubrega, a bolest bubrega uzrokovala je bakterija, potpomognuta stresom zbog promjene okoline. Uzročnik je jedan koji je ubikvitaran, koji je prisutan i raširen, jel? I među ljudima je Escherichia coli poznata, ona patogena bakterija urinarnog sistema, jel? Ali naravno, jel? Pored bubrega kasnije se nadovežu i neki drugi poremećaj. Životinja je kao čovjek, ona živi, ima svoj vijek i dolazi vrijeme odlaska i nje sa ovoga svijeta kao i čovjek. Muminović pak tvrdi drugačije. Po njegovoj verziji događaja, lavica se nakon transporta u Sarajevo skrila ispod drvenog pulta. Pokušavali su je odatle istjerati prskajući je vodom iz šlaufa. Umrla je od podhlađivanja. Sumnjiva mu je, kaže, i smrt medvjeda, koji je nastradao, kako tvrdi, zbog nepropisno ograđenog kaveza. Nisam vidio lično, ali čuo sam od radnika koji su, navodno, da je medvjedica u krugu, znači u tome, kako u jazbini, da je napala medvjeda i da je dole nije bilo vode i on je pao na beton da se razbio i da je krepao. Tužilaštvo nek radi svoj dio posla. Ja nemam stvarno komentara. Mi sve što smo imali, mi smo to prezentirali tužilaštvu. I tu je sav komentar završen. U zoološkom vrtu, kada je smrt medvjeda u pitanju, uopće nemaju pojma o čemu to Muminović priča. Ajde ovu zarfu nam i neka ponese svu dokumentaciju o lavici i o nekom medi koji je pao neka sa neke ugrađene. Zoološki vrt dio je komunalnog preduzeća Park, koje je prije 20 mjeseci dobilo novo rukovodstvo. Od tada, tvrde, posluju pozitivno, bez dugova i kredita. Uvedena je radna disciplina. Barem tako tvrdi direktor Parka i dodaje kako upravo disciplina razlog bunta dijela radnika. To je jedna sindikalna organizacija koja broji njih dvojicu. On ima bak, jedan čuvar ovdje koji je ukro gigu memorije sa računara dolje,
na računa na koga se čuva centralna baza podataka personalne evidencije i evidencije obračuna ličnih dohoda. Kome sam ja dao otkaz. Nomo Uminović ne odustaje. Spominje dalje zebre koje su stradale zbog neadekvatnog prostora. Spominje i klokane koje su rastrgali psi lutalice. Pet klokana je nastradalo. Razlog je tome je bila niska ograda. Znači niska ograda. Kerovi su preskočili i pojeli su klokane. Ograda koja je trebala tu da bude, otišla je gospodinu Tajiću na vikendicu, ogradio je vikendicu, znači imanje to ogradio. Pa da vam kažem, tu je debela pozadina ovoga, ne bi o tome komentarisao, nek tužilaštvo radi svoj dio posla. Najneverovatnija je pak Muminovićeva tvrdnja kako se jarić i patuljasti koza prodaju sarajevskim restoranima kao specijalitet Saroštilja ili doniraju gdje god treba. Kolega mi je rekao kao da su ti jarići dijeljeni ljudima koji već imaju neke životinje, a oni koji nisu imali ništa, da njima nisu dali. Međutim, direktor Baltić to oštro demantira. Jarići koji su višak doniraju se domaćinstvima koji ih žele i zato ima uporište u zakonu. Te koze kojima nije pričati, imamo ti mali koza, da ih zovem vehabičići ovako, jer su ne male, one, to se samo jede i krti se gore. Mi smo poklonili prije 3 godine, dakle, izbjeglicama, našim ljudima iz Srebrenice, 30 komada. Međutim, pošto je to malo, to nema, to je ko zec. Onda više nije htio. I ove godine smo poklonili 20 komada dolje nekoj zemljoradničkoj zadruzi u Mostaru. Iz uprave preduzeća ne ostaju dužni. Tvrde, Muminović je kao nekvalificirani radnik imao plaću od skoro 1500 maraka. Kada je u skladu sa kolektivnim ugovorom ta plaća smanjena, sam je sebe imenovao sindikalnim povjerenikom. Sve kako bi zadržao privilegije. Dodaju i ovo. Muminović se kao sindikalni povjerenik registrirao 7 dana prije no što je uopće formirano povjerenstvo. Sve kako bi se zaštitio otkaza koji mu je prijetio zbog nerada. Ja sam Veliju tužio, dakle ne prijavio, nego tužio, podnio krivičnu prijavu za njegove klevete. Ja kao Safet Baltić, ne kao direktor, nego kao Safet Baltić. I ono što je iznosio morat će na sudu, ako ikad bude. Ja čvrsto vjerujem da će ovdje morati da proradi, dakle, pravna država sad, kadli, ali sigurno. Da vam kažem, ja sam jedna radna jedinica, ovo je preduzeće Park. Vjerovatno neki šibicar i podzemlje stoji iza njega i to je to da se ovoga ja, moja neka ličnost i moj uspjeh koji je do sad bio da se okaljem, ništa drugo. Veterinarski su inspektori česti gosti u vrtu, no za sada su reagirali samo nakon aukcijske prodaje životinja. Vrt je naime prije nekoliko mjeseci odlučio prodati životinje koje im nisu trebali. Zato nisu imali saglasnost Federalnog ministarstva poljoprivrede i zato su kažnjeni, iako su saglasnost ministra Lijanovića naknadno dobili. Inspektor je donio novčanu kaznu u iznosu od 200 konvertibilnih maraka za pravno i odgovorno lice zoološkog vrta. U kantonalnu inspekciju stiglo nekoliko prijava o svemu što se događa u Pionirskoj dolini, no do sada nije utvrđeno ništa nezakonito. Naglašavam da se vrše nadzori u zoološkom vrtu u smislu da se vrši nadzor nad životinjama koje borave u zoološkom vrtu, kao i onih životinja koje dolaze u zoološki vrt. Osim toga, također posebnu vrstu nadzora predstavljaju i nastambe u kojima životinje borave, kao i karantini kada životinje dolaze iz uvoza. Šta više, i stručnjaci tvrde kako vrt posluje u skladu sa svim pravilima, da se životinje tretiraju kako treba, te da su uvjeti za njihov boravak u vrtu i više nego dobri. I nemaju oni nekih problema zdravstvenih da biste vi imali neke intervencije. Tačku na dugogodišnju priču o tome šta se dešava u zoološkom vrtu stavit će Sarajevsko kantonalno tužiteljstvo. Dalida Burzić, glavna kantonalna tužiteljica, potvrdila je kako se navodi nezadovoljnih radnika provjeravaju. S druge strane, čeka se i ročište kako bi se prihvatile ili odbacile tužbe koje je rukovodstvo firme podnijelo protiv nezadovoljnika. Očito je, u Pionirskoj dolini niko nema miran zimski san. Imanje to ogradio. Pa da vam kažem, tu je debela pozadina ovoga, ne bi o tome komentarisao, nek tužilaštvo radi svoj dio posla. Najneverovatnija je pak Muminovićeva tvrdnja kako se jarić i patuljasti koza prodaju sarajevskim restoranima kao specijalitet Saroštilja ili doniraju gdje god treba. Kolega mi je rekao
kao da su ti jarići dijeljeni ljudima koji već imaju neke životinje, a oni koji nisu imali ništa, da njima nisu dali. Međutim, direktor Baltić to oštro demantira. Jarići koji su višak doniraju se domaćinstvima koji ih žele i zato ima uporište u zakonu. Te koze o kojima je pričat, imamo ti mali koza, ja ih zovem vehabičići ovako, jer su one male, one, ovaj, to se samo jede i krti se gore. Mi smo poklonili prije 3 godine, dakle, izbjeglicama, našim ljudima iz Srebrenice, 30 komada. Međutim, pošto je to malo, to nema, to je ko zec, ne onda više nije htio. I ove godine smo poklonili 20 komada dolje nekoj zemljoradničkoj zadruzi, dođu u Mostaru. Iz uprave preduzeća ne ostaju dužni. Tvrde, Muminović je kao nekvalificirani radnik imao plaću od skoro 1500 maraka. Kada je u skladu sa kolektivnim ugovorom, ta plaća smanji. Znači, u kući, iz kuće mu svi rade, prije 2 dana je zaposlio je snahu. Znači, to je vrh, nema više nikoga zaposliti. A on je sa Tajićem u stranu i sa stranu, na strani direktora i oni, meni je stvarno žao direktora, dobar čovjek i sve, ali izgleda da ne može ništa od njih čovjek da uradi. Upravnik Tajić isprva nije uopće želio komentirati optužbe. Sve o čemu se priča posljednjih mjeseci prepustio je pravosudnim organima. I to je njegov odgovor na svako naše pitanje. Da vam iskreno kažem, to nije prvi put. On više puta iznosi laž, neistinu. Moj je komentar da tužilaštvo radi svoj dio posla, a za njegove laži mi smo podnijeli 3 krivične prijave protiv Velije. Nek tužilaštvo konstatuje šta je istina. Već godinama poslovanje zoološkog vrta prate priče o sumnjivim okolnostima stradanja životinja. Jedna od tih je i slučaj Lavice, koja je prije 2 godine umrla nedugo nakon dolaska u vrt. Smrt je praćena kontroverzom, ali obdukcija je pokazala kako je Lavica umrla nakon zatajenja bubrega, a bolest bubrega uzrokovala je bakterija, potpomognuta stresom zbog promjene okoline. Uzročnik je jedan koji je ubikvitaran. Uopće nemaju pojma o čemu to Muminović priča. Ajde ovu zarfu nam i neka ponese svu dokumentaciju o Lavici i o nekom medi koji je pao neka sa neke ugrade. Zoološki vrt dio je komunalnog preduzeća Park, koje je prije 20 mjeseci dobilo novo rukovodstvo. Od tada tvrde posluju pozitivno, bez dugova i kredita. Uvedena je radna disciplina. Barem tako tvrdi direktor Parka i dodaje kako upravo disciplina razlog bunta dijela radnika. To je jedna sindikalna organizacija koja broji njih dvojicu. On ima bakir, jedan čuvar ovdje koji je ukro gigu one memorije sa računara dolje, na računa na koga se čuva centralna baza podataka personalne evidencije i evidencija obračuna ličnih boda. Kome sam ja dao odgovor. No Muminović ne odustaje. Spominje dalje zebre koje su stradale zbog neadekvatnog prostora. Spominje i klokane koje su rastrgali psi lutalice. 5 klokana je nastradalo. Razlog je tome je bila niska ograda. Znači niska ograda. Kerovi su preskočili i pojeli su klokane. Ograda koja je trebala tu da bude, otišla je gospodinu Tajiću na vikendicu, ogradio je vikendicu. Znači... Koji je prisutan i raširen, jel? I među ljudima je Escherichia coli poznata, ona patogena bakterija urinarnog sistema, jel? Ali naravno, jel? Pored bubrega kasnije se nadovežu i neki drugi poremećaj. Životinja je kao čovjek. Ona živi, ima svoj vijek i dolazi vrijeme odlaska i nje sa ovoga svijeta kao i čovjek. Muminović pak tvrdi drugačije. Po njegovoj verziji događaja, Lavica se nakon transporta u Sarajevo skrila ispod drvenog pulta. Pokušavali su je odatle istjerati prskajući je vodom iz šlaufa. Umrla je od podhlađivanja. Sumnjiva mu je, kaže, i smrt medvjeda, koji je nastradao, kako tvrdi, zbog nepropisno ograđenog kaveza. Nisam vidio lično, ali čuo sam od radnika koji su, navodno, da je medvjedica u krugu, znači u tome, kako u jazbini, da je napala medvjeda i da je dole nije bilo vode,
i on je pao na beton da se razbio i da je krepo. Tužilaštvo nek radi svoj dio posla. Ja nemam stvarno komentara. Mi sve što smo imali, mi smo to prezentirali tužilaštvu. I tu je sav komentar završen. U Zoološkom vrtu, kada je smrt medveda u pitanju, Jarići iz Pionirske doline su završavali u restoranima, medvjed je doživio srčani udar, a lavica umrla zbog stresa. Planirano uginuće. Preko kaveza do kaveza. Nedim Hasić. 20 godina suvereno vlada jedinim zoološkim vrtom u Bosni i Hercegovini. Prije rata portir, nakon rata direktor. Tipična bosanska priča o uspjehu. Esa Tajić, upravnik Sarajevske Pionirske doline. 20 godina prati ga poprilično loš glas. I glasine, koje su kulminirale u proteklih godinu dana. Sukob upravnika jedinog zoološkog vrta u Bosni i Hercegovini sa dijelom uposlenika. Krivične prijave, međusobne tužbe, pozivi na policijsku istragu. Optužbe na Tajićev račun su teške. Nepotizam, kriminal, krađa, prijetnje. Lista je dugačka. On kaže da je toliko jak, da je toliko moćan, da ima toliko ljudi u kantonu, da mu niko ništa ne može. Znači, on je prvi, on kako kaže da je prvi čovjek na kantonu. Upravnik je, tvrdi Muminović, cijelu porodicu zaposlio u ovom poduzeću. Suprugu u cvjećaru, brata kao ekopolicajca, te kćerku i zeta. Istu je uslugu napravio i svom najbližem suradniku, Fehimu Tahiroviću. Kaže, 9 Tahirovića radi u ovoj javnoj firmi. Uži članovi porodice.